Da li bi Toma Bašić i Domagoj Bradarić Bile pojačanja za Hajduk I da li bi se uklopili u sadašnju momčad? E, ne pašeti Toma u Hajduku Jer onda nećeš moći ići u više Smeta ti to pa, Smeta ti moćan Hajduk Mislim da neću tako skoro više ići u e, Mislim da bi bili pojačanja okay, Čekaj, čovjek je bacio bombu Pa neće, to... pa neće nastaviti Oće, oće, pa znaš njega On bi na guzicu da, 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 da. Pa mislim da, je ljudi, mislim da je svima jasno da čovjek ne, ne igra baš. Da. Ali to di je ide. to. E, ne ide u Hajduk. A di ide? <laughs> tu završava sve. Jel ostaje u Italiji? Tu, ne, ja sam završio sve. Dobro, da, znači, ja mislim da bi bili te pačani. Bradarić igra prilično prilič, prilič, bi dobru rolu u Italiji, za to mu baš će, ok, kao ja što Zizi kaže, ne igra. Čisto vezano, čisto na ono, ono osnovi njegovog talenta i to što je igrao prošle sezone, više Lazio, možeš doći do toga da bi bio, da bi bio pojačanje i. A imao bi isto problema izbacit uh, žapera. Pa imao bi. Samo kažem ono, u smislu pojačanja da, da. ti nećeš nužno, uh, kako bi rekao, mijenjati možda prvu postavu, ali ta razina kvalitete njega kao igrača ili još ti doda, do, otvara i druge mogućnosti da kombiniraš posao, mislim da to bez ikakve dvojbe onda njega gura tu.